Poštovani gledatelji, dobra večer. Vrijeme za još jedan poteštat. Liječnika ni za lijek. Najavljen prosvjed. Zdravstveni sustav na klimavim nogama. Sve su to teme današnjeg poteštata. Današnji gosti su gospođa Vikica Krolo, zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore. Dobra večer i dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našla. I naravno gospodin Mladen Smoljanović, bivši šef Splitskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Dobra večer i dobrodošli. Dobro večer, dobro vas našla. U samom uvodu našeg današnjeg razgovora, evo, najavljen je prosvjed. 18. ožujka, naravno, zaključak, liječnici nisu zadovoljni s trenutačnim statusom. Pa, gospođo Krolo, što reći? Sve spremno za najavljen prosvjed. Liječnici su odlučili reći dosta. Pa, godinama zapravo upozoravamo zdravstvenu administraciju na sve nedostatke u zdravstvenom sustavu. Od toga da nam se urušava temelj zdravstvenog sustava, to je primarna zdravstvena zaštita, da je tu liječnika sve manje, da se ne raspisuju specijalizacije za primarnu zdravstvenu zaštitu i kao što su sve ankete pokazale, liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, em ih ima manje, em su sve više opterećeni osobito administracijom koju nam je nametnuo HZZO, do toga da zapravo ta populacija liječnika je najstarija u zdravstvu, da je prosjek godina preko 50, a da vam više od 30% liječnika i primarnih ginekologa i pedijatara i obiteljskih liječnika je starije od 60 godina, te će u roku 5 godina zapravo Hrvatska ostati bez 30% primarnih liječnika i ginekologa i pedijatara i obiteljskih. Ono što je isto problem u bolničkom sektoru, to je prekovremeno veliki rad bolničkih liječnika i veliki broj sati na godišnjoj razini koji zapravo graniči sa protupravnim radom i to je ono što opterećuje, znači, cijeli zdravstveni sustav. A s druge strane imate pacijente koji naravno sa svim tim nisu zadovoljni uslugom, dugim listama čekanja, komunikacijom u tom istom zdravstvenom sustavu, tako da smo se izgleda svi negdje pogubili i postali smo nezadovoljni. Hrvatska liječnička komora i ostale udruge u zdravstvu, sindikat hrvatskih liječnika, KOHOM, odnosno udruga obiteljskih liječnika, HUBOL, udruga bolničkih liječnika i najnovija inicijativa mladih liječnika, dakle mladi liječnici, specijalizanti i mladi specijalisti koji su tek ušli u zdravstveni sustav, su zapravo na neki način se udružili i dogovorili da će zamoliti zdravstvenu administraciju, ministra zdravstva, da nam riješi bar 4 ključna problema u zdravstvu. Jedan od njih je bio reprezentativnost sindikata liječnika i to je usvojeno do nove godine, ali ostala 3 zahtjeva, a to su određivanje pravilnih koeficijenata u zdravstvu, izjednačavanje koeficijenata primarne i sekundarne zdravstvene zaštite itd. Znači, riječ je o direktno plaćama liječnika, zatim donošenje zakona o radnopravnom statusu liječnika gdje bi se osim tih plaća uređivali i status i nagrađivanje po radu i sve ostalo ono što ide uz liječništvo. I četvrta stvar koju smo zapravo apostrofirali, ali problema naravno ima još puno više, to su takozvani robovlasnički ugovori mladih specijalizanata. To znači da oni imaju velike penale ako prije nego su odradili recimo onih 5 godina koliko su dužni matičnoj ustanovi i odu u neku drugu bolnicu ili neki drugi grad, onda plaćaju takozvane velike penale zbog toga. Da. Sve to smo zapravo mi već ministru rekli na sastancima, obećao je to riješiti, međutim, zašto idemo u prosvjed? Zato što nam je dosta obećanja, zato što se sve to obećava već godinama i stoji u nekim ladicama u ministarstvu takozvana rješenja, ali se zapravo ništa konkretno ne događa. Vlada zapravo nema sluha za svoje liječnike. Evo, kao što ste sami rekli, sve je rečeno ministru, ali rješenja još uvijek nema. Gospodine Smoljanoviću, vi osobno, podrška prosvjedu, liječnici nisu zadovoljni, problem je pred nama, nedostatak liječnika i primarna zdravstvena zaštita ugrožena. Ja sam umirovljenik, pa sam po svojim sadašnjem statusu nekako izvan toga, ali pratim što se događa. Liječnik ne može nikad biti u potpunosti zadovoljan. I liječnik uvijek
mora tražiti bolje uvjete, ne samo zbog sebe, nego zbog svojih pacijenata. Jer liječnik koji je materijalno osiguran da se može posvetiti redovno radno vrijeme i ostalo u dežurstvu ili pripravnosti svojim pacijentima u punini svoga zvanja je zadovoljan liječnik. A i da je pritom opskrbljen da može pružiti adekvatnu pomoć svoje razine. I to mu je najveće zadovoljstvo. Veliki Andrija Štampar bio je veliki protivnik privatne prakse. I jednom se s njim sukobio doktor Ivan Škarić, koji je bio mikrobiolog ovdje u Splitu, a oni su zajedno studirali u Beču. I rekao mu, Andrija, nisi u pravu na privatne liječnike. Nisu svi koji gledaju samo materijalno zgrnuti novac. Mnogi od njih, imamo je sad naveo primjere iz svijeta, iz tadašnje države, kaže, sve što zarade ulažu u svoju struku da mogu zadovoljnije raditi i bolju pomoć pružiti svojim pacijentima. Da. Evo, gospođo Krolo, kaže gospodin Smoljanović, samo se zadovoljan liječnik može posvetiti svom pacijentu. A vaša posjeta, evo, vašim pacijentima, uz sve ove probleme koje ste nam najavili, prisutni ste u potrazi rješenja, ali kako ta realna slika u ordinaciji izgleda? Ja bih zapravo rekla, dosta često čujem da pacijenti, odnosno građani, misle da ovo sad što mi izlazimo na prosvjed ili ono što liječnici traže, da se to odnosi samo na liječnike i na njihov materijalni status. Ali kao što je kolega rekao, zadovoljan liječnik jedini može se i posvetiti svome pacijentu i imati i zadovoljnoga pacijenta. Ako ispred sebe imate liječnika koji je taj dan već imao najmanje 100 do 200 kontakata, vi kao 101. ili 150. sigurno ne možete dobiti jednaku razinu ljubaznosti i usluge od tog istoga liječnika koji je tog dana se već premorio ili ako je radio, ne znam, cijeli dan u bolnici, bio duže od 24 sata u njoj, kako on može biti onda uopće kao čovjek sposoban, dakle, pružiti pravu zdravstvenu uslugu pacijentu. Tako da mislim da bi pacijentima isto trebalo itekako biti stalo do toga da je sustav uređen na način da su liječnici zadovoljni. Ja samo mogu reći, od kad je Hrvatska ušla u Europsku uniju, da je iz Hrvatske otišlo preko 1100 liječnika. Ako vi znate da mi imamo nekih 14.000 aktivnih liječnika u Hrvatskoj, 9.000 i nešto u bolnicama, 2.600 u primarnoj i u ostalim službama, hitnoj službi, zavodima za javno zdravstvo i tako dalje, onda zapravo 1.100 liječnika je jako veliki postotak. To su dvije generacije medicinskih svih fakulteta koji završe u Hrvatskoj. A zašto su oni otišli? Otišli su zbog našeg neuređenog sistema, to im je kao prvi razlog. Drugi, normalno, je njihov razvoj karijere, bolja plaća, bolji uvjeti rada u zemlje koje su uređenije od naših. I sad kad mi kažemo kako bi mi trebali urediti zdravstvo u Hrvatskoj, a ušli smo u Europsku uniju, sad i u Schengen, dobili smo euro. Znači, mi postajemo Europa. Pa mi bi isto takvo zdravstvo kao što ga ima Europa. Zašto smo zapravo jako zaostajemo za ostatkom Europe? Ako smo dio te iste Europe, mi bi vrlo rado zdravstvo slično, ne znam, Skandinaviji, to nam je uzor, Njemačkoj, Austriji, tamo su i otišli naši kolege. Što više, kad već želimo biti što bliže Europi, eto zapravo zašto ne kopirati već postojeće kvalitetne zdravstvene sustave u inozemstvu. Gospodine Smoljanović... Da, samo bih se kratko osvrnuo. Mm-hmm. Ja se divim, doktorici Krolo, ovoliko pacijenata, da skrbi u tijeku jednog radnog dana i to ona kao liječnika i samo sa jednom sestrom. Ja sam u svojoj praksi od 7-8 godina imao rijetko koji dan ispod 100 pacijenata, ali u svom timu sam imao dvije medicinske sestre, jednu primalju, jednog administratora, jednog kartotekara i jednog bolničara u previjalištu. I onda sam mogao kao na traci skrbiti toliko. A ovo je danas meni malo čudno ostalo na tome, kao u onoj pjesmi iz Indeksa.
jedan čovjek i jedna žena čekaju na peronu, sreće vlak koji doći neće. Minimum što bi trebali imati za dobro raditi u timu, po meni je liječnik nositelj tima, bio specijalista ili ne bio specijalista, prvostupnica medicinska sestra i jedna sestra srednje stručne spreme. Ova prvostupnica za višu razinu sestrinskih poslova kojih ima i koja je velika pomoć liječniku u timu i po pitanju organizacije poslova, naručivanja, zvanja i organizacije samoga posla, a srednje stručne spreme da asistira i pomaže liječniku i neke poslove od administracije manje složene. I jedna sestra prvostupnica koja i o kojima koje treba iskoristiti dobro za rad medicinske sestre u zajednici. Evo, gospođo Krolo, taj bivši sustav bolje je funkcionirao, kvalitetnije, a opet danas i žalimo, pacijenti se prije svega žale, kada je dom zdravlja recimo u pitanju, pratimo stare trendove. Tako. Ne idemo naprijed, ne gledamo budućnost, ne kopiramo bolje zapravo da nam bude bolje, već kaskamo. Pa to upravo i je ovo što je kolega rekao, nešto što bi mi htjeli isto tako da imamo, evo sad pričamo o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da na jednog liječnika koji će raditi posao liječnika, a ne posao medicinske sestre ili neki poslove koja zapravo može napraviti neki obični administrator, naručivanje i tako dalje u bolnicu i to što danas radim ja. Znači, liječnik bi trebao raditi svoj posao, a mi bi trebali imati u svom timu zaposlenoga i to nam je sad, evo recimo, isto jedno od obećanja da ćemo dobiti administratora. Nismo zadovoljni s time da bi mi imali administratora, mi bi htjeli zapravo da mi nemamo toliku administraciju koju nam je nametnuo HZZO, da se ta administracija vrati HZZO gdje je i mjesto, nego bi mi više trebali normalno medicinski kadar koji, evo kao što je kolega rekao, može obaviti veliki dio posla kojeg ne mora raditi liječnik, nego samo kontrolirati. I sigurno da bismo tada imali bolju učinkovitost i dostupnost pacijentima. Što vi kažete, gospodine Smoljanović, na ove tražene zahtjeve? Hoće li prosvjed na kraju krava biti dobar korak i odluka u ovoj situaciji? Znate što, sve je pitanje vlasnika i osnivača ustanove. A mi, nažalost, imamo regionalnu upravu. Mi nemamo lokalnu upravu. Naš gradonačelnik grada Splita, koji je drugi po veličini grad u Hrvatskoj, uopće nema obvezu participirati u zdravstvenoj zaštiti. Bez obzira što u Ustavu piše da je primarna zdravstvena zaštita u domeni lokalne samouprave, a ne područne, regionalne. E, kad bi tako bilo, kad sam radio u Vrlici, meni je načelnik općine Sinj bio vlasnik za najveću općinu po površini tada u Republici Hrvatskoj. I on je mene i pitao kako mi je. Ja sam mogao reći što je problem, što nedostaje. Premda ondašnje vrijeme i današnje teško se mogu uporediti. Jer sad je uslijedila depopulacija, vi imate vrlo manje stanovništva, naročito nema mladih, ali ipak vrste poslova su iste kao što su i bile. Oni su u Vrlici uspjeli zadržati laboratorij, što mnogi nisu i što imaju kvalitetu, a imaju još jednu dobru stvar. Imaju bolnicu u Kninu na 33 km udaljenosti. Što mnoga područja u našoj Zagori i otoci nemaju mogućnost sekundarno bolničke konzilijarne zdravstvene zaštite i onaj liječnik koji radi u primarnoj nema dobar kontakt sa kolegama iz sekundarne bolničke zaštite. Jer ja, sjećam se dobro, mora mi je bila dobiti suradnju sa općom bolnicom Split tada, jer ona mi je daleko i oni su bili opterećeni, da bi je rijetko ko na telefon, nije bilo ko danas mogućnosti mobitela. Tek tako stupiti u kontakt. Evo, kažete, nema mladih, ali gospođo Krolo, kakva je to slika za mlade liječnike? Gledajući ovu situaciju, težak fakultet, teška priprema za posao, a čekate ovakav sustav. Dakle, mi ipak u Hrvatskoj sada imamo 4 medicinska fakulteta u 4 veća grada, Zagreb,
Split, Osijek i Rijeka. I ipak svake godine školujemo najmanje 500 liječnika novih koje bi trebalo na bilo koji način stimulirati da ostanu i živjeti i raditi u Hrvatskoj. Eto, to je posao za zdravstvenu administraciju i za vlast koja bi trebala motivirati te mlade liječnike da nam evo ne odlaze, jer ovi koji ali su otišli, koji su otišli su vam uglavnom prosječne dobi 35 godina. Znači, stekli su određeno iskustvo, čak su završili neke specijalizacije i takvi koje smo mi kvalitetno školovali su otišli vani. Mi bi trebali sve učiniti da ih ovdje zadržimo i jedan od tih zahtjeva bi bio upravo o boljoj organizaciji rada u zdravstvu, normalno boljoj plaćanju svega toga, omogućavanju edukacija u zdravstvu i ono što je isto jako bitno za današnje mlade ljude, a to je organizacija i nekakva zapravo kako organizirati privatni i obiteljski život. Današnji mladi nisu spremni, kao možda nekada, žrtvovati cijeli svoj radni dan samo za posao, nego žele imati, što je potpuno legitimno, imati i svoj dio za slobodno vrijeme i svoje putovanja i praznike, znači malo se to ipak sve promijenilo. Te četiri stvari, znači upravljanje u zdravstvu, zadovoljstvo sa radnim mjestom, plaćama, dovoljna edukacija i mogućnost napredovanja u karijeri i ova na neki način privatno i poslovno usklađivanje, to su te četiri stvari na koje bi zapravo jedan ko vodi ovo zdravstvo u Hrvatskoj trebali itekako voditi računa i omogućiti da naši kvalitetni, a stvarno su nam kvalitetni liječnici, ostanu u Hrvatskoj i liječe naše građane, a ne da tako kvalitetan kadar izvozimo van. Kad smo već kod teme odlaska u inozemstvo, nažalost moramo istaknuti da je već u medijima bilo istaknuto da su čak dvije već generacije studenata otišle u inozemstvo. A kada smo kod rada, evo, konkretno u vašoj ordinaciji, naći zamjenu, evo, kažem, nedostatak mladih liječnika, vama je najgori scenarij kada mladi liječnik, njegova sreća, naravno, dobije specijalizaciju, ali to znači za vas nema odmora. Pa, svakako teško je imati na tržištu zapravo nezaposlene mlade liječnike, jer je velika potražnja za njima. Oni vrlo brzo, u roku godinu, dvije, nakon što završe fakultete, dobivaju specijalizacije. E sad smo na temi specijalizacija. Ono što je problem za primarnu zdravstvenu zaštitu, da se najmanje 10 godina nisu raspisivale planski specijalizacije za primarnu zdravstvenu zaštitu, zato jesmo u ovoj situaciji trenutno kakvo jesmo, da nam je preko 30% liječnika u primarnoj stariji od 60 godina, jer mlade nismo niti specijalizirali, niti privlačili za rad u primarnoj, a to je temelj zdravstvene zaštite. Kad taj temelj se uruši, a već je duboko urušen i kadrovski, kažemo, devastiran, onda je normalno da veliki dio pacijenata svoju prvu uslugu traži preko hitnih bolničkih prijema ili po bolnicama i onda mi opterećujemo zapravo sad taj sekundarni zdravstveni sustav koji ne trebamo sa jednostavnim stvarima i problemima pacijenata opterećivati. To nam je preskupo kao za cijelo društvo, jel, za cijelu državu. Prema tome, ulaganje u primarnu zdravstvenu zaštitu je zapravo ulaganje u cjelokupno zdravstvo. Nažalost, bilo je puno govora u zadnjih par godina da ćemo mi iz europskih fondova specijalizirati za primarnu zdravstvenu zaštitu i raspisivati specijalizacije i to je bilo u jednom mahu nekih 200 specijalizacija, što je i dalje iznimno malo za obiteljsku medicinu, a evo sad zadnji popis ponovno specijalizacija, raspisuje se oko 1200 specijalizacija ukupno, tu nema niti 100 specijalizacija za obiteljsku medicinu, to znači da i sad i dalje nismo zapravo, ajmo reći, došli pameti, pa dakle, raspisivali specijalizacije za primarnu i dalje veliki broj mladih liječnika odlazi nam u bolnice. A kakav vam je to omjer? Vi trenutno u obiteljskoj medicini imate možda oko 2000 zapravo liječnika, makar ih je na papiru 2180, ali 180 vam ih je zapravo stariji od 65 godina, umirovljenici koji nam pokrivaju ove ordinacije, dok vi u bolnicama imate preko 9200
već liječnika. To je jedan omjer koji nikad nije bio tako veliki, znači više od 4:1, s time da u bolnicama imate sada mladih specijalizanata oko 2500 od tih 9200. Pogledajte kako je to, mladi su otišli svi u bolnice, pa gdje bi onda i pacijenti se i trebali liječiti nego tamo gdje ima doktora. A u primarnoj zdravstvenoj zaštiti na ovako mali broj nemate niti još uvijek 200 specijalizacija. Kad smo kod tog podatka, evo naglasimo da je već u medijima istaknuto za manje od 5 godina više od 30% liječnika će otići u mirovinu. Evo, gospodine Smoljanoviću, vaše mišljenje, vaš komentar, problem nedostatka liječnika, kako ga riješiti, rješenje se ne nazire. Pa, mislim da se može. Sve ima svoju cijenu. Ministar Beroš naravno kaže povećanje specijalizacije. Sve ima svoju cijenu. Ako mi budemo ulagali više sredstava u bolničku kao sekundarnu i tercijarnu razinu zdravstvene zaštite, a manje u primarnu, onda mi nećemo stići pravovremeno rješavati sitnice da ne postanu krupnice. A krupnice koštaju, a od tercijarne medicine malo njih ima korist od pacijenata. Veliki, mali, a ogromna su sredstva. Primarna prevencija, kad kažemo primarna prevencija, ona je ispred zdravstva. To svaki građanin sam za sebe radi. Sekundarna prevencija, već je uključena primarna zdravstvena zaštita. I tu su mala sredstva potrebna da se postignu rezultati izlječenja ili otklanjanja bolesnog stanja i invalidnosti u što kasnije doba. A, nažalost, nama bolnica postaje prva, jer nemamo dovoljno liječnika timova primarne zdravstvene zaštite. Bolnica je svakako opterećena. Ja sada, davno je prošlo kad sam radio u primarnoj obiteljskoj medicini, kad sanjam lijepi san, sanjam da radim u mojoj Vrlici sa pacijentima na onaj način. Vjerujte mi, građani, vjerujte, nikad na nijednu specijalizaciju i danas ne bi bio epidemiolog da je onda bio zakon kao danas mogućnosti privatne prakse u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Rijetki su kolege bili koji su pioniri bili kao pokojni kolega Mijo Bogdanović u Trilju, koji su otvorili tada privatnu praksu, ali na koje probleme su ti ljudi nailazili i kako im je bilo, bolje, trebalo bi 3 emisije. Ali ne trebaju prolaziti. Zašto ne bi mogao od Hrvatske banke za obnovu i razvoj jedan mladi liječnik dobiti sredstva i tim za svoju privatnu praksu i za zaposliti i 2 sestre i opremu nabaviti koja je prikladna primarnoj zdravstvenoj zaštiti i pružati svoje usluge svojim pacijentima, naročito u ovim dislociranim područjima. Evo, vi ste malo prije spomenuli taj suodnos primarne zdravstvene zaštite i lokalne samouprave. Vaš komentar na taj odnos? U svakom slučaju, sve do nedavno je zapravo lokalna ta uprava, samouprava, istina je da domove zdravlja i većinu bolnica su zapravo upravljaju s njima županije, sa KBC-ima direktno Ministarstvo zdravstva, tako i sa našim KBC-om Split, ali tu se svakako za privlačenje mladih liječnika, posebno u ruralna područja, u otoke, treba uključiti i već se, evo vidim, uključuju i lokalne zajednice da bi privukle te mlade liječnike. Upravo ovo što smo rekli, postoji nažalost po sadašnjem zakonu o plaćama kod liječnika jedna uravnilovka. Radili vi u Splitu ili na otoku, ista vam je plaća. Posebno ako ste u domu zdravlja. Ne postoji način da se stimulira zakonski, dakle, liječnik koji će raditi negdje na otoku ili ruralno. Prema tome, tu sada već uskače lokalna zajednica sa određenim bonusima i treba, u stvari, na takav način. Iako, ako bismo napravili zakon o radnopravnom statusu liječnika, tu je predviđeno da se tamo gdje liječnika nema, da se zapravo liječnici tamo stimuliraju sa boljim plaćama. Problem je što kome danas liječnik može reći
kakvi su rezultati njegovog rada. Svakako ćemo o detaljima zdravstvenog sustava u nastavku emisije. Poštovani gledatelji, slijedi kratka pauza i ubrzo se vraćamo na tragu Poteštat. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rentacar. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno natrag. Najavljen je prosvjed liječnika. Gospođa Krolo, nastavljamo naravno gdje smo stali, liječnici nezadovoljni, a ministar ističe naravno pacijent bi trebao biti u fokusu, trebao bi biti prioritet. Vaš komentar, ipak ne odustajete od postavljenih zahtjeva. Pa mislim da naš prosvjed ide u korist liječnika, ali na taj način i u korist pacijenata i samim prosvjedom normalno da ne ugrožavamo zdravstveno stanje naših pacijenata, jer mi ćemo to napraviti u subotu na neradni dan uglavnom. Prema tome, naši pacijenti neće biti zakinuti zbog toga što ćemo mi prosvjedovati, a nadamo se, ako ostvarimo ove naše zahtjeve, da ćemo poboljšati zdravstveni sustav, a na taj način poboljšati i kvalitetu zdravstvene zaštite pacijentima, pa i svakako pozivam da nas u tome podrže. Čujem da oni misle da mi to sebično samo nešto radimo zbog sebe. Ja vjerujem da svaki pacijent zna da bi trebao biti mu dostupan njegov liječnik, a to može biti samo ako je sve u sistemu uređeno. Gospodine Smoljanoviću, vaše životno, ali radno iskustvo, ovakvi potezi, ovakve odluke mogu biti samo na dobrobit i liječnika i pacijenata? Liječnici su obvezni urediti, uspostaviti način da ih se čuje. A mi smo danas u demokraciji, u pluralističkom društvu i prosvjed je nešto što je krajnje legitimno i da je potrebno. Pa nije nikome kompliment sada zimi odlaziti u Zagreb i dolaziti i govoriti nešto, a da od toga ne procjenjuju da ne bude neke koristi, nekog pomaka, makar za milimetar. Evo, gospođo Krolu, neke dosadašnje i provedene ankete o kojima smo prije naše emisije i razgovarali, postotak evo, liječnika koji je dao svoj glas, nezadovoljstvo je iskazano, ali o kojoj statistici govorimo? Znači, mi smo imali do sada možda dva otvorena ulična, ajmo reći, prosvjeda liječnika 2018. godine prije donošenja novog zakona o zdravstvenoj zaštiti su prosvjedali obiteljski liječnici ispred Markovog trga, zatim u 9. mjesecu ove godine inicijativa mladih liječnika, mladi liječnici su se pobunili, a mi smo ih podržali u tome, jer na mladima svijet ostaje, moramo podržavati naše mlade kolege koji sigurno uludo ne protestiraju. I ovo bi bio treći zapravo prosvjed takve vrste u Novoj Hrvatskoj koji očekujemo da će biti najveći i u tome su se zapravo udružile Hrvatska liječnička komora, Hrvatski liječnički sindikat, HUBOL, bolnički liječnici, KOHOM, obiteljski liječnici i inicijativa mladih liječnika. Normalno, mi kao liječnici prvo nismo to napravili tek tako, nego smo proveli anketu među svih 14.000 aktivnih liječnika na koju se odazvalo 41% liječnika, više od 6.000, koji su izrazili zapravo svoje zadovoljstvo ili nezadovoljstvo ovakvim zdravstvenim sustavom u kojem oni rade. I pri tome je izraženo visoko nezadovoljstvo liječnika sadašnjim zdravstvenim sustavom u 97%. Od tih 97% liječnika, oni su podržali sve ove inicijative svojih udruga i komore i sindikata i pitali smo ih također na koje akcije su spremni da bismo mi ostvarili svoji 4 cilja o kojima sam govorila na početku.
I prvi od tih ciljeva i najveći postotak je, liječnici su izrazili da su spremni na prosvjed. Zašto prosvjed? Kao što je rekao kolega, mi liječnici ne volimo štrajkati, izlaziti na ulice. Smatramo da je naše mjesto u bolnicama, u ambulantama. Međutim, nekada kad vam je zdravstvena administracija gluha na vaše zahtjeve, kad vi godinama ukazujete na određene probleme i dobivate obećanja da će se to riješiti, a ništa se ne događa, jednostavno smo shvatili da bez nekakvog vanjskog pritiska ova vlada neće riješiti ove probleme u zdravstvu, jer mi vidimo kamo to sve ide. Kažem, ne radimo to samo zbog sebe, nego to radimo isključivo zbog uređenosti zdravstvenog sustava u kojem će pacijentu sigurno biti bolja i dostupnija zdravstvena zaštita. Evo, gospodine Smoljanoviću, to povjerenje pacijenata u sam zdravstveni sustav, liječnika, imam osjećaj da je doista nekada bilo drugačije vrijeme. Više se vjerovalo liječniku, a danas, recimo, mahom ćemo birati privatne klinike, a ne odlazak u bolnicu. Znate, veće povjerenje treba i zadnjiti. Nije ono baš prije bilo sve ni najbolje, niti ovo sve danas ni najgore. Negdje je to u sredini. Bilo je onda prije pola stoljeća i malo više, da je liječnik u udaljenim područjima bio primum moves et ultimum moves. Skoro pravo Boga. Ako ti je on to rekao, to je tako i gotovo, nema šta drugo više tražiti. Ako ti je rekao da ideš u Split, u redu je. Ako ti je rekao da moraš u Zagreb, onda je neka teža bolest i idi u Zagreb. Ali bilo je bitno ono što ti je rekao liječnik prvog kontakta obitelj, danas to kažemo obiteljski. Međutim, danas zbog toga dostupnosti informacija, a svakakvih informacija, i metoda liječenja i provjerenih i neprovjerenih, koliko je naših građana putovalo u Bugarsku, na Kubu, u Rusiju, ne znam gdje, u koje zemlje, za nekakve zahvate gdje uopće nisu trebali ići. I trošili su i novce i sredstva, umjesto da su to ovdje kod kuće riješili. I drugo mišljenje treba omogućiti da se čuje. Ja vjerujem da ogromna većina, ako ne i svi kolege, žele najbolje i što znaju i umiju svojim pacijentima pružiti. Ali da će sukladno Hipokratovoj prisezi reći, ja ne znam vaditi kamence, idi kod toga doktora, on zna. I otići. To je etika i deontologija liječničkog zvanja. I ovo nije trebalo utjecati na gubitak povjerenja u liječnika. Da pače, nego da mu podigne povjerenje, jer... Ali mora se vratiti na ono prvo. Onaj onda prije pola stoljeća i više, primum et ultimum moves, današnji mladi liječnik izvan bolničke sredine, daleko od nje, je opterećen pravovremenom dijagnozom. Kako će, ako nema samo s čime i ako mu nije dostupna blizu ova sekundarna razina zdravstvene zaštite, gdje je trebalo približiti. Revoluciju je Štampar napravio sa domovima zdravlja. A danas bi revolucija bila kad bi sadržaj iz specijalističko-konzilijarne bolničke zdravstvene zaštite bili približeni na najdalje, najviše 20 minuta od mjesta stanovanja bolesnika. Gospođa Krolo, evo kažete i vi sami povjerenje treba zaslužiti. A koliko smo do sada, evo i možda i vjerojatno vi osobno, suočili se sa situacijom Google liječnik, Google doktor. Pa vi ispravljate zapravo tu situaciju. Vremena su se promijenila, to sigurno. Ovo što je kolega rekao, nekada je bilo stvarno jedan odnos liječnik-pacijent, da je liječnik bio taj
kad bi on nešto rekao, to je znači bio paternalistički, kažemo, jedan odnos, kao odnos oca i djeteta, je li? Znači, sve što je liječnik rekao, pacijent je slušao. Međutim, u današnje doba sigurno da se to promijenilo i vrijeme se mijenja, informacije su sve dostupnije, međutim, one su često normalno predostupne, odnosno i nekritično imamo i lažnih informacija i tu bi sad normalno teško bilo razlučiti što je prava medicina u tim svim informacijama, a što je zapravo samo profit i ovaj zavođenje pacijenata. Današnja medicina se temelji na nekoj suradnji između liječnika i pacijenta. Dakle, liječnik surađuje s pacijentom, objašnjava mu sve moguće postupke i načine liječenja i pacijent bi trebao sudjelovati u načinu biranja i svoga liječenja i postupaka koji će se na njemu raditi. Dakle, to ipak se sve promijenilo. Svakako apeliram na sve pacijente i na sve građane, mogu se oni informirati djelomično i preko interneta, i preko, raspravljajući preko foruma sa drugima sličnih simptoma, ali na kraju neka ipak sve to provjere kod svojih liječnika. I svakako je dobro da imamo što više tih liječnika koji su dostupni, a to bi trebali biti liječnici prvi obiteljske medicine ili pedijatri za djecu, i s njima zapravo razgovarati o tome šta ste negdje pročitali i šta bi vi sad trebali od toga, ali svakako bi trebali imati povjerenje u znanost, povjerenje u struku, jer mi liječnici nismo malo učili i studirali, to su vam godine i godine studiranja, rada svakodnevnoga na tim istim zdravstvenim problemima, pa bi svakako trebalo biti to povjerenje u liječnike i dalje prisutno, ali da je medicina se promijenila, da se sve promijenilo, sigurno je. Međutim, ipak sad imamo i visoko sofisticiranu medicinu, imamo produženje ljudskog vijeka i imamo izlječenje nekih bolesti od kojih se prije umiralo, da ne kažemo tih zaraznih bolesti, pa i od nekih drugih bolesti koje su prije bile, kad biste dobili tu dijagnozu, nažalost vam ne bi bilo pomoći, danas to prelazi u kronične nekakve bolesti i evo sve više lijekova i za onkološke pacijente imamo sada. Naravno, ne smijemo izostaviti, evo možete i vaš komentar na... Samo jedan dodatak, mislim, to je rečeno, ali da naglasim. Većina liječnika, ima ih gotovo svi liječnici primarnog kontakta, oni moraju ostaviti uvjerenje svom pacijentu da on zastupa njegov interes. Da je on zastupnik njegovog interesa. Da mu nije pametno sad ići uraditi to što je došao i traži s vrata uputnicu, nego moraš najprije ovo, ovo i ovo, jer ja vodim brigu o tvom interesu što ti je najbolje učiniti. Ja tih problema nisam imao. Ja sam imao drugih problema. Nemoj me više slati onom specijalisti u Split. Svakako što ste vi, gospođo Krolo, rekli, jednostavno druga vremena. Naravno, zdravstvena reforma, najavljene su tri faze, ali ono što je najavljeno, naravno, i preventivni sistematski pregled, i bilo je toga i o tome riječi u medijima, rad u ordinacijama, opterećenost opet obiteljskih liječnika. Pa gledajte, ovako kako su bili najavljeni sistematski pregledi, s time se baš i nismo složili, posebno ne i sa obimom svih tih pretraga i sa populacijom na kojoj bi se to radilo. To su je bilo u prvi mah svi stariji od 20, pa onda su prešli stariji od 40 godina. Zašto? Zato što za takve preglede zdrave populacije prvo je trošenje i ljudskog resursa, dakle vremena ljudi kojih nemate i novaca u zdravstvu. Kad bi mi imali ovo sve o čemu smo sad govorili, kvalitetnog i dostupnog obiteljskog liječnika, dio, zapravo osnovni dio njegovog posla je i preventiva. Kao što je doktor, već kolega rekao, ranije imate tu preventivu koju treba raditi obiteljski liječnik, koji bi trebao zato imati vremena, koji bi trebao imati još jednu osobu zaposlenu u timu koja bi se brinula o kroničarima i o prevenciji zapravo hipertenzije, znači povišenog krvnog tlaka, kroničnih plućnih bolesti i tako dalje. Znači, to se sve može raditi u ordinacijama obiteljske medicine.
S druge strane, velikim dijelom mi sad radimo mnoge sistematske preglede. Od toga da kad nama pacijent dođe u ordinaciju, mi liječnici obiteljske često vidimo kad nisu bili, šta trebamo, bar osnovni laboratori, mjerenje tlaka, EKG i tako dalje, napraviti. To je zapravo već sistematski pregled. Zatim imamo sistematske preglede koje već organiziraju razne, ne znam, država plaća prosvjeti i raznim drugim zaposlenicima da rade sistematske preglede. I treće, ono što ne smijemo zaboraviti, da mi zapravo imamo nacionalne programe ranih otkrivanja raka, dojke kod žena, debelog crijeva, zatim ginekološke testiranja i tako dalje. Znači, mi i raka pluća sada odnedavno. Znači, mi imamo već kvalitetno napravljene programe koje samo trebamo forsirati da što bolje zažive. Prema tome, nije da se na tome nije radilo, i onda kad sve to sad vidite šta imate i šta možete koristiti, jedan novi dodatak na ovakvu situaciju u zdravstvu, raditi preventivne preglede zdravih, mlađih ljudi, ne vidimo smisla, niti imamo za to vremena ni novaca, i mislimo da je to zapravo samo, po meni, ovako jedan populistički potez političara. To je potpuno bespotrebno, jer u svom redovitom radu liječnik primarnog kontakta ima stalno prisutne elemente sistematskih pregleda. Jedino što bi trebalo, a sad bi mogli, obzirom na informatizaciju i ostalo, jedan aktivniji pristup. A što može obiteljski liječnik uraditi, jer da može, kad bi imao jednu prvostupnicu sestru u timu da mu to prati i da može, i kad dođe i u kućnu posjetu u jednu obitelj i tamo sad, aha, Mare, a kad ste vi zadnji puta napravili mamografiju, čini mi se da je prošlo puno vremena. To je prava briga, da. Ali za koju morate imati i člana tima, zato i vremena. Ne možete treba. To je uloga liječnika obiteljske. Aktivniji pristup prije bolesti. Aktivniji pristup prije bolesti. Ali oni ga provode svakodnevno u svome radu, te elemente, i zato posebno organizirani sistematski pregled. Zašto je debakl doživio probir karcinoma debelog crijeva kod nas u Županiji? A i u drugim županijama. Pa nismo se baš... Nije povezan bio sa liječnicima obiteljske primarna medicine. Ona je trebala biti nositelj toga. Pa ja mogu vama sad reći, recimo, preko nas se radi nacionalni program ranog otkrivanja raka pluća. I to vam je, evo, i sad se ministar pohvalio, u cijeloj Hrvatskoj odaziv 95%. Zašto? Zato što su vam to pušači, koje ja imam u svojoj kartoteci, da su pušači onoliko... Onkološku zaštitu, stručne smjernice i usmjerenje daju instituti za onkologiju. Ali na onkološkoj zaštiti najviše radi primarna zdravstvena zaštita. Evo, pričamo o prevenciji, o radu na obali, u ruralnom dijelu, što ste vi spomenuli, a što je s otocima? Evo, u cijelom razgovoru nismo i spomenuli velika, ovako zapravo bolna točka našeg zdravstvenog sustava. Izoliranost još uvijek prisutna. Mladi liječnik dobije priliku, dođe na otok, a uvjeti nije se nadao. Dakle, imamo veće i manje otoke. Imamo otoke ipak naši Hvar i Brač, koji funkcionira relativno dobro, sigurno da negdje fali, ali relativno dobro. Vis isto kako tako, ovo smo zadnje imali problem s Lastovom, koji sad ajde spada u drugu županiju trenutno, ali to je stvarno izolirani otok i teže, evo, imamo stalno da mladi liječnici dolaze i odlaze sa tog otoka, međutim imamo nažalost i depopulaciju po tim otocima, mali broj stanovnika, tako da uglavnom tamo i kad liječnik dođe ima mali broj pacijenata, ali oni zaslužuju po ustavu zdravstvenu zaštitu i sigurno da se trebamo brinuti da i oni to imaju. Što se tiče otoka, ovisi jako puno normalno i o entuzijazmu liječnika koji tamo rade. Ja moram reći, kad vidim liste čekanja, na primjer, za neke radiološke pretrage, da ćete najprije doći na red na Hvaru, domu zdravlja, i zato što tamo imamo doktora koji tamo marljivo radi. I pacijenti, ja uvijek kažem, na Hvaru su izgleda, imaju manju listu čekanja nego pacijenti u Splitu. Pa evo, pohvala kolegi Cariću koji tamo radi kao radiolog,
koji se brine za svoje Hvarane, da li je to evo sistemno ili on kao Hvaran brine za svoje otočane, to je druga priča, ali evo da se može, može se. Evo gospodine Smoljanović. Ja sam radio u dva navrata elaborat stanja zdravstvene zaštite na hrvatskim otocima. Prvi puta 96. i drugi puta 2004. godine. Pa znam kako je raditi na otocima. Najbolju organizaciju zatekao sam na otoku Korčuli i Malom Lošinju. Naša županija, ja sam pričao samo o našoj županiji. Ja sam Hvaranin. Da, a ne hoću reći. Po majci, da. Pa ne mogu baš pohvaliti baš stanje sve. Ne sve. Dobro je, ali ima. Pa bila je intervencija, zato se i gradio novi dom zdravlja, ali to je koji je trebao imati sadržaje koje, nažalost, nije dobio. Nema, jer nema ljudi, da. Ne, ništa nije ljudi, nego nije bile volje. A za neke stvari, puno toga znam. I zašto sam dalje isključen iz toga, isto, ali Bogu hvala, živ sam recimo zdrav. I šta bi trebalo učiniti i uraditi? Divan primjer doktorice Smljeta, Nardelli, telemedicina koju je ona među prvima uvela. I drugi, međutim, ne možete vi na Drvenik veliki dovesti liječnika da tamo stalno živi i radi. Bi on mogao, izdržao bi kad bi usput bio učitelj, svećenik, veterinar i liječnik. Pravi Sveti Luka. Znate, Sveti Luka zaštitnih liječnika, ali on je bio kompletni intelektualac svoga doba. I mogao je to biti, to je bilo to. Ali ovo sada... Ali ima nešto što imamo, divan primjer na otoku Susku, gdje jedna medicinska sestra, časna sestra usto, je bila oslonac tim stanovnicima, njih 150-160, i kvalificirano je znala zvati. Hoće li doći brod Gliser sa Lošinja, hoće li doći helikopter. Ako je neophodno... Ono što je rekla gospođa Krolo, jednostavno druga vremena. I evo, naravno, za sam kraj emisije, gdje podvući crtu, na kraju krajeva, loša motivacija za nove generacije liječnika. U sve rečeno, još nas i čeka ona obnova i bolnica i domova zdravlja, što zapravo tema je naravno i za sebe. Liječnici su spremni za prosvjed i čekamo. Naravno, informacije. Dosta što nas... smo očekali 96. godine, koliko sam brodova za žurni prijevoz i obilazak malih otoka, naročito Zadarskog arhipelaga, predvidio je i gore isto tako Šlošinskog i Elafite i ovdje malo Šibenskog. Predvidio toliko, evo, tek sada se počelo realizirati. Gledajte, o zdravstvu se stvarno godinama već dugo priča i trebamo mi helikoptersku službu, brodsku službu, telemedicina, sve to. Sve trebamo, trebamo, trebamo. Ja mislim, dok sami građani ne pritisnu političari, jer samo o njima ovisi. Kao što vidite, liječnici se bore za to, ali sami ne možemo. Znači, jedino da se sad svi bavimo politikom, što ne želimo, želimo se baviti pacijentima i medicinom. Dakle, ja stvarno pozivam same građane da forsiraju u svakom izboru, pri izborima, da se priča o zdravstvenoj zaštiti. Da im se ne obećavaju, ne znam, samo ceste i vodovodi, tako. Mislim da im je jako važno zdravstvo, školstvo i da oni političari danas sutra koji će raditi na dobrobit građana, da im bude bolje i zdravstvo i školstvo, znači temelji onoga zbog čega bi zapravo ljudi trebali nekoga izabrati, neka ne nasjedaju lažnim pričama, nego samo onima koji će im stvarno promijeniti život. Jer godinama slušati da ćete dobiti helikoptersku službu, da ćete obnoviti ovo ili ono, a ništa na tome niste napravili, zašto još jedanput vjerovati onim uvijek istima? Dajte ljudima priliku koji su mlađi. Ja zato strašno podržavam inicijativu mladih liječnika, jer vjerujem u mlade liječnike da će se oni izboriti za ono bolje što se evo mi godinama borimo, pa nam nekako slabo ide. Evo, gospodine Smoljanović, sve na mladima ostaje, očito. Od sadašnje zdravstvene administracije ne očekujem da neki veći uspjeh, najskolika se zadovoljavaju iz vrha te administracije konstatacijom, ja sam poslao na vladu prijedlog.
Nema poslati. Treba otići u vladu i zastupati interese i svoje struke. Kao što smo rekli, na mladima svijet ostaje. Nadamo se. Dragi gosti, hvala na gostovanju u emisiji Poteštat. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko od nas u večerašnjem izdanju emisije Poteštat, tema razgovora, aktualni zdravstveni sustav u Hrvatskoj. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav.